U Republici Srpskoj sutra će biti oblačno i prohladno vrijeme, mjestimično sa slabim snijegom. Danas je u većini krajeva Republike Srpske bilo oblačno sa padavinama, a temperatura se kretala od 1 do 5 stepeni, dok će sutra iznositi od 2 do 6 stepeni. U ponedjeljak, nakon hladnog jutra sa mrazem, tokom dana bit će promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i najvišom temperaturom od 5 do 10 stepeni. U utorak, nakon jutarnjeg mraza, na sjeveru se očekuje povećanje oblačnosti sa mogućnošću izmaglice i mjestimične rosulje od Posavine preko Semberije do srednjeg Podrinja. Temperatura će se kretati od 5 do 10 stepeni. U srijedu se očekuje hladno jutro sa mrazem, a tokom dana bit će promjenljivo vrijeme sa malo više oblaka na istoku, dok će na jugu biti sunčanije i ugodnije. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni Celzijusovih.